Popis top 12 najboljih pasmina pasa za svaki horoskopski znak prikazuje vam pse koji su idealni za vašu osobnost prema horoskopu. Želiš li vidjeti koji ti pas pripada prema horoskopskom znaku? Prije ne okrenemo s listom, pozivam te da se pretplatiš na kanal i na kraju videa ostaviš komentar je li horoskop pogodio tvoju omiljenu pasminu pasa. Top 12 najboljih pasmina pasa za svaki horoskopski znak. Koji si psi najbolje pašu s horoskopskim znakom ovo? Ovan je dominantna osobnost koja se ističe liderskim kvalitetama i odlučnošću, te je potreban pas koji može slijediti njezino vodstvo, koje se pasmina uklapaju u ovaj horoskopski znak. Osobe koje su prema horoskopskom znaku Ovan idealno se slažu s njemačkim ovčarima, a zatim američkim Staffordima i Border Collieima. Koji se psi najbolje slažu s horoskopskim znakom Bik? Bik je horoskopski znak koji uživa u sadašnjosti, voli ljepotu i senzualnost. Prema karakteristikama ovog horoskopskog znaka, idealni psi su afganistanski hrtovi koji pružuju obilje elegancije, ljepote i uzvišenosti, zar ne? Koji su psi idealni za bujzance? Bujzanci vole prije svega obitelj, zabavu i razgovor sa svima koje je sretnu, to jest imaju prijateljsku narav. U priješnjim videima navjela sam kako su jedni od najboljih pasmina pasa za obitelj Labrador i Zlatni Retriveri, te su kao takvi idealni za bujzance. Slažiš li se? Koji su psi idealno slažu s rakovima? Najveća karakteristika koja definitivno opisuje rakove je odanost i zaštita kućanstva. Pas koji je idealni čuvar i potpuno odan zaštiti voljene osobe i obitelji je u ovom slučaju Rottweiler. Koji se psi najbolje slažu s horoskopskim znakom u Lavovi u su kraljevi i kraljice, te kao takvi odaju kraljevsku osobnost drugima i potrebni vam je pas koji će biti šarmantan i uvijek pozitivan. Pas koji je šarmantan, uvijek pozitivan, izgodom podsjeća na kraljevsko kuava je pomeranac. Slažiš li se? Koji se psi idealno slažu s djevicama? Karakteristike djevica su ljubav prema prirodnom izgledu, ljepoti i zdravlju. Osim toga, ljudi ovog horoskopskog znaka su jako osjetljivi i vole radoholičnost, a psi koji im odlično pristaju s obzirom na ove karakteristike su border collie. Oni obožavaju posao, imaju prirodno lijepi izgled, zdravi su psi i nikada vas neće povrijediti. Koji su psi najbolji za horoskopski znak vaga? Vage su izuzetno nježne, poštene, prijateljske i vole pasmine pasa im pružaju nezahtjevnost i ljubav. Koje su to pasmine? Idealna pasmina pasa za ovu osobnost je Newfoundland koji izgleda kao veliki, teški i jaki pas, ali zapravo je divovska maza koja vlasnicima pruža lagodnost, umiljatost i ljubav. Koji su psi najbolji za škorpione? Škorpion je horoskopski znak koji ima osobine poput hrabrosti, snalažljivosti, i strastvenosti, odnosno snažnog karaktera. Kao takvi potrebni su im snažni psi, a idealni kandidati američki pitbull, zatim šarponinac i kafkaski ovčar. Koji su psi idealni za strijelce? Strijelci su prema horoskopu lutalice s puno energičnosti, entuzijazma i pozitivnog prolaženja kroz svijet. Idealni psi za ovaj horoskopski znak su psi pasmine Jack Russell Terrier, a zatim Beagle. Njihovo njuškanje uokolo konstantno, energično i entuzijastično putovanje kroz život i mnoge avanture učinit će vam život u potpunosti zanimljivijim i sretnijim. Koji su psi najbolji za horoskopski znak jarac? Jarci su čvrste, pouzdane, disciplinirane i suzdržane osobnosti, te kao takvima nikako ne odgovaraju glasni, nervozni i energični psi. Ljudima s ovim horoskopskim znakom idealno odgovaraju akite, a zatim druge suzdržane i manje aktivne i disciplinirane pasmine pasa. Koje su pasmine pasa najbolje za horoskopski znak vodenjak? Vodenjaci su jedan posebni horoskopski znak poznati po originalnosti, neovisnosti, pameti i buntovničkom stavu. Psi koji privoće pažnju i pružuju originalnost vam najviše odgovaraju i kao takvi bergamski ovčar trebao bi vas očarati. On je originalan, poseban i prije svega lijep pas, zar ne? I koji se psi najbolje slažu s horoskopskim znakom ribe? Prema horoskopu ribe su izuzetno maštovite, osjetljive i uvijek daju voljenoj osobi i psu cijelo svoje srce i ljubav. Tako je ribama je potpravan pas kojemu nikada neće dosaditi maženje i neće ih povrijediti, a u ovu priču savršeno se ukopaju psi izuzetno dobre naravi koji su pomagaju nesrećenim ljudima na alpama. Znate li koji su to psi? To su naravno Sveti Bernardi ili Bernardinci. I na kraju pitanje za tebe, je li horoskop pogodio tvoju omiljenu pasminu pasa ili ne? Molim te da ostaviš komentar u opisu videa, pretplatiš se na kanal i podijeliš video na društvenim mrežama sa svojim prijateljima i prijateljicama. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najodanijih, najpametnijih, najubojitijih, najljepših, najmanjih pasmina pas na svijetu i još mnogo više. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!